Svakog utorka u samostanu Svetog Antuna Padovanskog održavaju se studentske tribine koje obrađuju različite teme. U narednoj emisiji poslušajte studentsku tribinu na temu što su to karizme i tko su karizmatici. Tribinu je vodio Fra Daniel Rajić. Evo, draga braće i sestre, danas je tema tribine, dakle što su karizme i tko su karizmatici. Evo to je jedna vrlo bitna tema i ja sam htio evo, da progovorim o njoj zato što mnogi ljudi to na jedan i čak nekad i kriv način svačaju ili ne razumiju uopće da su karizme čak dar za svakog kršćanina. I zato evo na prvo pitanje, dakle, što su to karizme? Karizma dolazi od starog grčke riječi harizma, što znači milost ili dar. I one su darovane svima nama koji smo kršteni u ime Isusa Krista. I posebno je za ove karizme, za razumijevanje, bitan odlomak iz poslanice Korinčanima, prva poslanica 12. poglavlje, 17. do 21. redak, ali ja ću pročitati to je samo jedan dio ove poslanice, vidimo što sveti Pavao kaže o darima Duha Svetoga. Kaže on ovako. O darima duha ne bih, braćo, da budete u neznanju. Znate kako ste dok ste bili pogani, zavedeni, zanosili se nijemim idolima, zato vam obznanjujem, nitko tko u duhu Božijem govori ne kaže prokljestvo Isusu i nitko ne može reći gospodin Isus, osim u duhu Svetom. Različite su dari, a isti duh i različite službe, a isti gospodin, i različita djelovanja, a isti Bog koji čini sve u svima, a svakom se daje očitovanje duha na korist doista, jednom se po duhu daje riječ mudrosti, drugomu riječ spoznanja po tom istom duhu, drugomu vjera u tom istom duhu, drugomu dari liječenja u tom jednom duhu, drugomu čudotvorstva, drugomu prorokovanje, drugomu razlučivanje duhova, drugomu različiti jezici, drugomu tumačenje jezika, a sve to isti duh djeluje, dijeleći svakome napose kako hoće. Karizme su darovi Boži, darovi duha svetoga. Mi imamo sedam glavnih darova duha svetoga, to znamo, to smo se ušli u katekizmu, na vjeronauku, mudrost, razum, savjet, jakost, znanje, pobožnost, strah Boži, ali postoje i karizme koje su darovane da bi bile na izgradnju zajednice. Ovi sedam darova duha svjetog su nam dali, duh svjet nam je darovao za naše posvećenje. Dakle, vrlo je važno imati mudrost Božju, osjetiti savjet, jer kako nas Isus savjet je duh svjeti, kako nas nadahnje, što nekad učiniti ako ga pitamo. Dakle, to su darovi duha svjetog koji su bitni za naš svakodnevni život, za naše posvećenje i duh nas sveti želi oblikovati da mi budemo po uzoru na Isusa Krista tako da se oblikujemo. I to čini duh sveti. Znači, kako dolazi do svetosti pojedinog čovjeka, niko ne može to svojim snagama, osim po duhu svetom. Dakle, duh svet je taj koji posvećuje čovjeka. A karizmatski darovi, ili dakle karizme, duh sveti dijeli različitim osobama, različito, i njihova je svrha izgradnja tijela Kristova. Evo kao što je Pao dalje govori, dakle, u smislu mističnog tijela. Mi smo svi kršćani mistično tijelo i svi smo različiti organi u tom mističnom tijelu i svi smo upućeni jedni na druge. Ne možemo funkcionirati jedni bez drugih. Karizme su znači zasebne od ljudskih talenata. Karizme nisu prirodna sposobnost, nego nadnaravni dar duha svetoga. On osposobljava nekoga da čini ono što je ljudski nemoguće. Evo, Pavo navodi nekog od tih raznih nadnaravnih darova. Tu su, na primjer, dar ozdravljenja, proroštva, čudesa, a isto tako nabraja dar služenja, pouke, tješenje, dijeljenje, starješinstvo, dakle, i dijela milosrđa. Zašto su nam bitni ovi nadnaravni darovi? Ima ljudi koji misle Evo ima tih različitih nadnaravnih, jel, karizmi, poput dara proroštava, na primjer, ili dara ozdravljenja, dara čudesa. darovi su božji zapravo osim ovih koji su navedeni u poslancama, oni su neizmjerni. Bog može progovor kroz dar snova, dakle darovi molte u jezicima, neko može dobiti dar duha svetog tumačenje onoga što neko moli nerazgovjetno u jezicima, neko može dobiti dar da tako kažem, prevođenja, što to znači, što ta osoba moli. I neki koji su, recimo, bili nekad na nekom seminaru karizmatskom, su bili nekad iznenađeni, kad su to vidjeli, da se to događa. I ljudi nekad pomisle, čak da to je to nešto strašno, ili da su to neki fanatici, ili čak u drugoj krajnosti pomisle, pa dobro, to ja ne mogu, mene je strah toga da se sad meni događa neki čudesni dar, ja to možda i ne bih da mi se nešto pođe očitovavati, da mi ljudi pomisle da sam ja poludio i tako dalje. A zašto su nam bitne te karizme Božije? To vam je, dakle, u svakom životu jako bitno. Papa Benedikt je rekao da su, Papa Benedikt XVI je rekao za karizmatski, na primjer, pokret u svijetu, da je to obnova svijeta, obnova crkve po duhu svijetu. Da su nam potrebne karizme i da bez njih se ne može dogoditi nova evangelizacija znači mi možemo djelovati na primjer na našim župama, crkvama bez karizmi, na ljudski idemo nešto raditi i što se događa ljudi idu na misu, idu smise tradicionalni vjernici i ne događa se promjena nema obraćenja da se neko obratio, da je neko od teških droga se oslobodio da je neko koji je teški psovač da je prestao psovat je neko koji je teški alkoholčar godinama, da je prestao pit. Ljudi nastavljaju to sve činiti. Oni koji žive u preljubu, žive i dalje u preljubu. Ništa ne događa. Dakle, nema obraćenja. Znači, kad se ide ljudski, kako se to još može usporediti slikovito? Evo, ja kao svećenik, bez darova duha svetoga, bez karizmi njegovih, bi bio kao čovjek koji slikovito pokušava ići sa autom gurajući ga uzbrto. To vam je to. Karizme su kao da ti Bog daruje dakle, darove, daruje ti super brzi auto, daruje ti gorivo. Na primjer, ljudi koji voze auto znaju kako gorivo skupo ili neki kao vedran što voze na plin. I sad zamislite, Bogan daruje karticu, karticu kaže, evo možeš neograničeno točiti gorivo, ništa ne moraš plaćati, sve ti je besplatno i samo vozi i ti kažeš, trebam ići na put, na primjer, na hodočašće, u vječni grad Rim. I Bog ti daruje auto, daruje ti gorivo neograničeno da trošiš. I ti kažeš, pa dobro, pa nisam baš dostajan da ja vozim taj auto, da ja primim toliko i neograničan novac i, i tu karticu. Idem ja pješice. Evo. Idem ja pješice u put i pa dok li je stignem, stignem. Evo vidite, što mi ljudi radimo? Znači, darove koje nam Bog daruje na izgradnju crkve i na svoje osobno posvećenje, mi ne koristimo. I zato je bila sila i snaga u prvoj kršćanskoj crkvi, prvih apostola, zašto su tako bili snažni, zašto je kršćanstvo u prvim stoljećima tako snažno proširilo suda po svijetu, jer je duh sveti djelovao kroz njih, kroz različite karizme, proroštava, ozdravljenja, oslobođenja, dakle, spoznanja, a zašto danas toga nema? Zato što mi ljudi ne vjerujemo, odnosno ne otvaramo se Bogu i čak sumnjamo da, da je moguće da Bog to i po nama isto izvede kao po primjeru apostola. A to nije darovano samo nekim, na primjer, izvanrednim ljudima poput ko što mi mislimo, pa je to Sveti Petar, Sveti Pavao. Pa se kažu tamo djela apostolska. Vidite koja je bila sila duha svetoga. Da, recimo, liječenje. To je toliko, toliko su oni gorili tom vatrom duha svetog. Kaže, ti pogani su na, na, ulice i trgove koje bi oni prolazili, iznosili svoje bolesnike, svi su se gurali da dođu do njih, jer je, kaže, dovoljno bilo da samo sjena jednog od njih padne na bolesnika, da on ozdravi. Da najgori bolesnik ustane, da prohoda, da slijepac vidi, to je bilo dovoljno. Ko je to činio? Sila i snaga Duha Svetog. Pogledajte. Znači vidite drugu stvar, Isus, Bog, je kaže Sveto Pismo sve činio u sili i snazi Duha Svetog. Iako je Bog nije činio to sam svojom božanskom snagom, nego snagom treće božanske osobe, snagom Duha Svetog. A mi ljudi, mi na primjer svećenici, mi na primjer fratri, mislimo da je dovoljno diploma teologije, doktorat neki, moja ljudska neka sposobnost, da ja navještam evanđelje. Vidite, to je tako varka velika sotone koji nas zavara, jer je cilj Isusov da djeluje isto kao u životu apostola, u životu svetaca. Zapravo, Isusov je cilj da mi djelujemo onako kako je Isus djelovao. To Isus želi. Ni manje ni više. I ne samo od svećenika, nego i od vas vjernika. Istu stvar Isus hoće. Vidite, Isus dok je živio, on je na jednom mjestu bio i na jednom mjestu je činio čudesa, na jednom mjestu je ozdravljao, na jednom mjestu je propovjedo radosnu vijest, slobođenje od grijeha, kraljevstvo nebesko, i nakon Isusove smrti, što Isus želi? Isus želi da to sve isto čine njegovi učenici. Dakle, po cijelom svijetu da čine njegovi učenici. To on želi. I vidite kako je Isus htio da onda ovaj svijet da obnovi, da preporodi. Tako što će onda svi činiti ono što je Isus činio. I zato će ta sila i snaga biti nezaustavljiva ako se otvorimo Bogu. I što onda zaustavlja to Božje djelovanje? Božje djelovanje samo zaustavlja naš grijeh, naša nevjera, naša sumnja. To je to što zaustavlja dragog Boga da djeluje isto i po nama ovdje koji smo se okupili. Znači, to je vrlo bitno da to shvatimo. Ja kažem, to je nevjerojatno koliko su mi ljudi slijepi. Dakle, Bog nas je obdario darovima, izvanrednim, i mi to ljudi, znači, držimo ne otpakirano. Proživit ćemo žive da uopće nismo bili svjesni da imamo te darove Božje, da imamo sve te karizme. I to je baš tuga. Doći pred Isusa i kad bi nam On otvorio oči srca da spoznamo sad što nam je sve darovo, to, to je strahota, znači, tolike smo darov imali od Boga i nismo po njima živjeli. A Isus je htio da se samo On proslavi kroz to. Evo, zato su te karizme bitne. A svako neko ima. Evo sad ćemo vidjeti što su to, koje su, znači, karakteristike tih karizmi. Karizme su na prvom mjestu, evo, prema ovim odlomcima što smo neki od njih pročitali, od Pavla. Znači, to je objava Duha Svetog. Po njima se Duh svijeti očituje, djeluje kroz nas. Ali, šta je tu problem čovjek? Karizme čovjek ne može kontrolirati. Vidite, mi ljudi volimo da sve kontroliramo, da se imamo pod svojom kontrolom, ali recimo, svećenik koji ima dar ozdravljenja, on, taj dar liječenja nije pod njegovom kontrolom, on kad položi ruke na bolesnika, on nema moć, jel, da on ozdravi tog bolesnika, to može samo povjeri duh svijeti u tom učiniti ili ne učiniti. To nije u njegovoj kontroli. Karizme duha svetoga nisu u našoj ljudskoj kontroli. Ne možemo ih kontrolirati. A to je ljudima prepreka. Vidite, mi ljudi želimo sve da imamo pod kontrolom svoj život, svoje neke navike, tako dalje. Od jutra do navečer imam pod kontrolom šta ću raditi. A duh sveti te odjedno može iznenaditi. Ne, danas ne trebaš otići sad u, market, nego sad trebaš nešto drugo raditi. Trebaš sad, možda, sad nešto što uopće nisi logički zamislio. Vidite, zato je duh sveti nepredvidiv za nas ljude. Tu se traži vjera. Da uvijek, u svakom trenutku budem spreman da duh sveti kroz mene djeluje. To je, dakle, kao da smo mi muzički instrument na kojem duh sveti svira po svojoj volji i po svom vremenu, kad on želi i što želi. E, to znači da budemo otvoreni da duh sveti djeluje. Znači, mi smo ti instrument, Mi bi najradije volili da mi smo ti koji sviramo. Evo, koji sam sad svirao na gitari. Ali, biti Otvorenka za karizme Duha Svjetog, to znači biti instrument u Božoj ruci, da Bog u svakom trenutku kroz mene neočekivano progovori, zasvira. To je prva karakteristika. Druga, svaki kršćanin, svaki katolik, prima jednu ili više karizmi. Znači, mi svi imamo karizme i možda, možda neke još, dakle, vjerojatno nismo otkrili. Za neke smo možda svjesni, za neke nismo. Ali je bitno da budemo samo zahvalni Bogu, jer to što nam Bog daruje, treba upotrijebiti ne sebično za sebe, nego za izgradnju tijela Kristova. Zatim, treća oznaka. tijekarizme izme kako nam Bog daje. Možete zamisliti. Besplatno. Znači, ljudi se nekad muče godinama da nešto steknu, da ostvare nešto ljudski, jel'i. A ovdje, recimo, dar proroštava. Pazite, dar spoznanja srca. Naprimjer, taj dar ima u sveti Franjo. Po duh svjetnom Bog mi je davao. spoznaju od njegove braće ko što griješi. koji je u grijesma. I u da je nešto grešno pomislio. Pazite, Bog mu je davo. To se zove dar spoznanja srca. A zašto je Bog njemu to dao? Bog mu nije dao taj dar zato da bi on mogao, aha, ona je tamo grešan, odmah ću ga izbaziti iz Franjevačkog reda, ona je tamo uopće ne moli svjesno, ona je tamo smišlja, laži, ona je tamo ogovara. On nije htio da braću kažnjava, nego sveti Franjo toliko ljubio, toliko mu je srce bilo zapaljeno ljubavlju, da je on samo htio da braća rastu u vjeri da im se otvore oči srca i zato je molio za njih i prikazivo žrtve da bi oni postajali sveti, da bi oni došli do spoznanja svojih grijeha i da bi ih okajali. A ne zato da bi on njih, na primjer, sad sve one koji nisu dobri, izbacio automatski. Vidite, dar spoznanja srca. I kako je Sveti Franjo to stekuo? Besplatno. Bog mi je besplatno to dao. Bilo je samo potrebno njegovo predanje života. Vidite, potpuno predanje života je Sveti Franjo činio i Bog mi je dao stotine karizmi neograničenoj karizmi. Tad nije bilo, na primjer, u tom srednjem vijeku, nije bilo kod danas reklama, nije bilo interneta, nije bilo telefona, ali mladi ljudi koji, koji bi god čuo za Franjevački red, red manje braće, sa svih strana su hrlili još za vrijeme života svetog Franje da ga nasjeduju. Znači, su sada nasjeduju po njegovom primjeru. To je bilo nevratno. Znači, a ko je to učinio u tim srcima svih tih ljudi? Ko je to bio glavni medijski taj propagator? Pa duh sveti. Zato što je sveti Francus otvorio da duh sveti kroz njega dijeli i učinio silna čudes, vidite, besplatno. Darovi duha svetoj, odnosno karizme koje nam Bog daje, su potpuno besplatni. Međutim, isto je jako bitno da čak karizma poput nekog ozdravljenja nije mjerilo nečije svetosti. To je vrlo bitno da, da to uočimo. To nije mjerilo svetosti. Zašto? Na primjer, svećenik Kajfa, koji je znači, htio ubiti Isusa, on je prorokovo, tamo Ivan kaže, on je imao proročanstvo, ali na kraju sudio Isusa. Na primjer, kad dok je Isus bio sa svojim učenicima, znamo, Isus je rekao, idite sa podvojica, i u moje ime ćete izgoniti zloduhe, ozliječiti bolesne, mazati ih uljem, polagati ruke na bolesnike, oni će ozdravljati. I kad su se oni vratili sa svog poslanja, oni su govorili, Isuse, pa demo, duhovi nam se pokoravaju, oni su bili radosni što su bili sva ta čudesa. I što je Isus rekao? Nemojte se radovati zbog toga, nego radit ću svom imena upisana u nebesima. A ko je isto tad bio među njima? Pa juda. Možete zamisliti, Juda je činio sve te stvari. Čudesa je činio. I on je bio među njima. On je došao. Kad je on izdao Isusa? Na posljednjoj večeri. U trenutku kad se pričestio, kaže, uze zalogaj, pričesti se i izađe da ga izda. Pogledajte, primio je dar od gospodina, tijelo njegovo, na prvoj svetoj misi. na posljednjoj večeri. Ali podluci srca, ga izdao. I on je činio čudesa koji drugi apostol za vrijeme Isusovog djelovanja. Vidite, imao je karizme, ali Bog poštuje slobodu naše volje. Ja mogu večeras izaći i izdati Isusa. Učin teški smrtni igri. Bez obzira da imam karizmu levitacije, bilokacije. Imam slobodnu volju i Bog poštuje slobodnu volju našu. Da ga svjesno, slobodno, teško zatajim. Čak je, vidite, Čak je Bog progovorio jedan put jednog proroka, ne znam se čuli za proroka Bileama u knjizi Brojeva. I on je bio dosta tvrdoglav i krenuo jedan put i Bog mu se tu zapriječio. Nije bila volja Bože da ide i poslao Boga Anđela svog s mačem i magaricu koju je jahao je udarao jer je ona skretala s puta jer je ona vidjela tog Anđela Božjeg sa plamtećim mačem i skretala je, skretala je, skretala. I na kraju kad je on nekoliko puta bio tvrdoglav uporan i počeo udarati, biti svoj magaricu, zašto mu stalno skreće s puta, šta je Bog učinio? Progovorila magarica. Progovorila. Progovorila je rekla mu, zašto me udaraš? I Bog je to dopustio. To nije neka bajka, nije neka izmišljotna. To se tako dogodilo. Bog je progovorio da ga upozori. I onda je on se prepo kad je vidio da iza nje stoji anđeo taj smačan i rekao mu je, Anđeo, ubio bih te da Magarica nije skrenula s puta. Jer je Boža zapuje bila da ne ideš tu kuda si krenuo tako ti. Vidite. Ako Bog može progovoriti, pazi, proroštvo, upozoriti nekoga preko Magareta, pa što ne mogu preko vas ili preko mene? Ali je problem nevjeri. Problem grijeha, tu je problem. I četvrta karakteristika, svrha karizme je izgraditi tijelo Kristovo za opću korist. Znači, kaže Pavu poslanic Korinčanima, kad god se sastajete, svaki od vas može imati hvalospjev pouku, objavu, govor u tuđem jeziku ili njegovo tumačenje. Neka sve bude na izgradnju. I ovdje ima jedan, jedna iznimka kod ovih karizmi, tekst smo da su oni za, za, izgradnju zajednice, ali karizma molitve o jezicima je za izgradnju vlastitu, za vlastito ispunjenje blagoslovom. Zatim peta karakteristika karizme su djelotvorne za evangelizaciju. Evo to sam spomenuo. Toliko je sila duha svetog djelovala kroz apostole da su se jako brzo događala obraćenja. Evo, na primjer, to se može očitovati jasno nama u primjeru svetog Petra. Sveti Petar, osnovljen na svoje ljudske snage, šta on htio učiniti? On je htio ljudski zaštiti Isusa. Imao je mač. I kad su ga sluge hramske, sluge iz hrama napale Isusa, on je, znamo, mačem jednom slugi i čak odrezao uho. On se borio svim ljudskim silama da zaštiti Isusa i nije uspio. Na kraju, pred običnom sluškinjom, koja ga je pitala, aha, i ti si jedan od njih, on ga je zatajio tri puta, još mu Isus prorokovo i rekao mu, zatajit ćeš me, Petre. Ali kad je duh sveti u vatri se spustio na njega, kako je bilo očitovanje duha svetu? Ne samo da je se boj jedne sluškinje, on se nije boj otići na trg pred tisuće židova, na najveći židovski trg. Zanesen tom snagom duha svetog je propovjedo i uopće se nije boj oči, sad svi židovi nagrnuti na njega da ga ubiju i da, i, i da ga razapnu oko Isusa. Jer je duh svetu u njemu bio. I duh sveti kroz njega govorio i kaže djela apostolska taj dan tri tisuće židova se obratilo i postali su kršćani. Vidite, duh svijeti da snagu da imaš nikakav obzir prema ljudima, šta će komi, šta će ko reći. Oslobodite straha ni za vlastiti život. Ako treba umrijet, umrijeti za Isusa. Vidite. Ali varamo se mi, ja se varam. Ako mislim da ću ja ljuski, da mi neko sad uperi pištolj u mene i kaže, ne znam, odreći se u Isusa Hrista. Varam se ako mislim da ću ja svojom ljudskom snagom to uspjeti. Izdaću ga i ja ako Petar. Zatajit ću ga. Moliću, vapće, nemoj me ubiti. Ako ne budemo osna duha svijetog, izdat ćemo Isusa sto puta. Ga, smo ga već izdali kroz grijeh. Kroz teški smrtni grijeh smo ga izdali. A kamo pod prijetnjom smrti. I bitna je zatim još jedna karakteristika. Za tim karizmama vruće čeznuti. Kaže Pavao, čeznite. Vruće, kaže, za većim darovima, čeznite. Ima ljudi koji čak misli, pa dobro, ja ne znam, nisam sad, imaju dvi te krajnosti, znači krajnost, lažna poniznost, ma nisam ja dostojan, ko ja sam jadan, ili druga krajnost, oholosti, jel, ma ja mogu sve, ja mogu letiti, mogu bilokaciju, mogu ta spoznanja, sve ja mogu. Bitno je čeznit da bude to po volji Božjoj, dakle da, da želim dar koji ću darova drugima, a ne da, da, ja budem u fokusu, u centru pažnje, nekakva senzacija. Zatim, sedma karakteristika, svi imaju odgovornost koristiti svoje karizme. Znači, kaže Pavel, poslan crinjima, ako neko ima dar posluživanja, nek posluži, ako neko ima dar tješenja, nek tješi i tako dalje. Znači, ono što mi je darovano, imam odgovornost da to iskoristim. Zatim, osma karakteristika, vodstvo crkve. Evo vidite, vodstvo crkve treba prepoznavati te darove, ispitivati. Kaže Pao, naravno, duha ne, ne gaste, ne trnte, ali sve provjeravajte. Zato je vrlo bitno imati svećenike, biskupe koji su otvoreni, da duh sveti kroz njih djeluje i da ispituje je li sad neko proroštvo od Boga ili je nekoga đavo nadahno. Znači, to je vrlo bitno. To je, na primjer, čak Svjet Ivan i kaže, da je najosnovnija zadaća crkvenog pastira, poglavara, vođe, razlučivanje duhovnih darova kod svih oni koji su po njegovom ovlašću, te poticati te darove da se koriste na punu korist svima. Kažem ovako, samo osoba koja može razlučiti darove drugih i koja se može ponizno radovati uspjesima tih darova je podobna vod crku. Pa šta je Sveti Ivan Zlatovsti rekao? I deveta karakteristika, Ljubav je put. Sveti Pao, pored svih onih tamo o karizmi koji govori, kad bi čak anđeoskim jezicima govorio, imao sva spoznanja svijeta i tako dalje, ništa mi ne bi vrijedilo bez ljubavi. Evo, ljubav je glavno mjer. Znači, ljubav nam je mjerlo kako možemo sami sebe provjeriti da li sam otvoren zapravo uopće da, da, da te karizme živim ili ne živim, jer ako nemamo ljubavi, onda nam je bolje da nemamo nikakvih karizmi. Znači, bolje da nismo imali ni karizmu, ne znam, čudesa, a da nisam ljubio, odgovarat ću zbog toga i propašću. Isus me neće prepoznat, reću, ne poznam vas. Kad kažem, Isus tamo susreo je neke, kaže, koji su govorili, u tvoje smo ime izgonili demone. Čudesa čelim, kaže, reću vam, ne poznam vas. Zašto? Zato što niste ljubili. Dakle, neki karizmatik može imat jednu veliku karizmu, ali ako u svom srcu imao ljubav, nije ljubio svakodnevno svoje bližnje pa i svoje neprijatelje, to je ništa. Znači čak ćemo više biti suđeni jer smo više imali. I deseta karakteristika upotreba karizmi daje slavu Bogu. Znači bitno je samo da se Bog kroz to proslavi. Evo, to je pitanje znači što su te karizme. Meni je jako žao što vidim da 90% možda i više naših vjernika, katolika, uopće ne zna za ovo. Prvo, mnogi nisu uopće informirani. Drugo, mnogi se uopće boje živjeti po tome. A to je snaga. To je snaga Božja. To je punina života. Kad vas duh svijeti ispuni. Zato samo za ovu pjesmu. Možda ako reći, imali smo temu što su karizme i ko su karizmati A ja započeo s nekom pjesmom o suhim kostima. Ne znam jeste to primijetili. To je pjesma koja započinje o suhim kostima ovaj, ali vidite što je odlomak iz proroka Ezekijela. Bez karizmi duha svetoga, to je stvarno kao čovjek ima suhe kosti, kada je mrtav duhovno. I Ezekijel kaže da će duh životvorni ući u te suhe kosti i onda će oživjeti. E to znači kad nas duh svijet ispuni, očituje se, oslobodi se u nama, to vam je ko novi život da imate. Kada idete pod turbopogonom, znači imate snagu nevjerojatnu za život i da nosite onda i križ i neku bolest i neku patnju i kušnju, znači to vam daje duh sveti. Evo, i znači ko su onda karizmatici? Sad dolazim do tog drugog dijela pitanja, a htio sam prvo objasniti karizme da bismo shvatili karizmatik. Kad se kaže neko je karizmatik, danas ljudi misle, aha, to je neki svećenik ili koji ima neka čudesa, neke darove ili neki laik. like, koji je otvoren da Duh Sveti kroz njega djeluje, a zapravo karizmatici su vam ni manje ni više nego svi mi koji smo kršteni u Isusa Krista. Zašto? Pogledajte ovo. Isus Krist je naš Bog. I ime Isus znači Bog koji spašava, spaste, lješuva, Bog spašava. Kristos znači pomazanik, Čime je Isus bio pomazan? Duhom sveti. Mi smo svi kršćani, mi smo svi kristosi, dakle mi smo svi kao krist. Vidite, to znači biti kršćan. Biti kao krist, to znači biti pomazan. Ali mi to ne živimo, vidite. Ne živimo to pomazanje duha svetog. Živimo bez duha svetog. Mislim da je to dovoljno. I nije dovoljno. Bićemo uvijek prazni. Nikad nećemo ostati puninu života bez duha svetog. Vidite, mi smo krizmani. Ime krizma dolazi od tog korijena riječ. Kristos, vidite, pomazanje. I svi mi koji smo krizmani, pomazani smo duhom svijetim. Dakle, duha svijetog smo primili i na krštenju, i na krizmi. I može nam proći cijeli život da svi ti darovi duha svijetog i sve karizme koje smo dobili da ostanu zakopane u nama. Zašto? Zato što nismo uopće onima ni čitali, ni se sami informirali. Ako smo i nešto znali, mislili smo možda da to čak mi ne možemo i da se to nama ne može dogoditi i tako nam može život proći bez da smo živjeli u sili i snazi duha svetoga. Evo, zato je vrlo bitno dakle, da shvatimo ko je bio prvi karizmatik katolički, poznati karizmatik, Natalka. Naliko. Ne znate, najpoznatije katoličkog karizmatika u povijesti. Isus Krist. Isus. Isus je bio prvi karizmatik katolički. Vidite, i što Isus hoće? Isus hoće da svi budemo karizmatici. Ništa manje ni više. Nego svi oni koji su kršteni, koji spremljuju sakramen, krizme. Šta treba je drugo biti nego karizmatici? Ništa drugo. Evo, to je nažalost ljudima skriveno i mnogi to, zato kažem, krivo svačaju te karizme i krivo svačaju karizmatski pokret, jer karizmatski pokret, evo to ću još spomenuti, on se jer službeno formirao nakon drugog svjetskog rata i to možete zamisliti kako. Znači, tako što je se grupa studenata okupljen sa svojim svećenikom na američkom sveučilištu, čitali su Bibliju i tamo su vidjeli, pa Apostoli su, ne znam, polagali ruke, zazivali su duha svjetog, bili su molitvi s Marijom i drugim učenicima. Pamo mi to isto ponoviti, ništa više, nego samo imamo uraditi ovo što su oni uradili. I šta je se dogodilo? Duh sveti zapalje tu grupu studenata I od tad do danas u katoličkoj crkvi ima oko 140 milijuna karizmatika u svijetu. 140 milijuna. Znači ljudi koji su već imali iskustvo duha svetoga, koji su okupljeni u različitim zajednicama i tako dalje. Ali karizmatski pokret nije samo, da tako kažem, jesu on službeno formirao, ali je duh sveti konstantno djelovao cijelih, nije, nije, duh sveti bio vidljiv prvih sto godina ili zapravo tristo dok se kršćanstvo nije službeno priznalo od rimske vlasti, pa onda negdje nestalo, pa se pojavilo sad iza drugog svjetskog rata. Nego, duh sveti je djelovao istom snagom kao i u životu apostola, u životu svetaca. Sveti vam je bio ništa drugo nego karizmatik. Sveti Anto je bio isto tako karizmatik. Sveti Anto je propovijedao, evo, imao je dar, evo jedan primjer jednog karizmatskog dara koji imao Sveti Anto. Došao je u Rim i papa mi je rekao da propovijeda na misiji. I u Rimu na trgu budi u hodočasnici iz čitavog svijeta. I Sveti Anto je počeo da propovijeda na talijanskom jeziku. I bili su tu neki, jel, možda i, kinezi, i francuzi, i španjolci. I svi su ga razumjeli šta propovjeda. Nim treba prevoditelj. Jer je duh sveti automatski prevodio šta on govori. Vidite, to se dogodilo. Šta je to drugo nego karizmatski dar kojima Bog dragi je dao? Ili poznati Franjevac, zašnik isto tako studenata i oni koji trebaju učiti, nek se njemu molim. Josip Kupertinski, imali smo temu, o njemu sam spominjao. Sveti Josku Pertinski, on imao darove levitacije, lebdenja i tako dalje. Mnoga ću padre pio, znači i tako dalje. Znači to sve ti darovi koje je Bog vidio da je ta osoba spremna da ih primi i da ih živi. Evo, Duh Sveti jedva čeka, vidite, Duh Sveti jedva čeka da se u nama oslobodi. Čeka godinama da zavapimo duže Sveti, pa trebam te vidi. Cijeli život sam proveo bez tebe. Naravno da je da čeka. To vam je, evo, ko da nam je, a i može se to dogoditi da nam Bog dario, naravno, sve su talenti od Boga. Nekom je Bog dao talent, da, da lijepo svira klavir, na primjer. Ali ako čovjek nikad nije sjeo, nije počeo svirat, nije zasvirao, ništa, mogao si biti Mozart, ali propalo ti sve. Nije se ostvaro, jer ti nikad nisi htio da zasviraš. Samo si u grču, ne znam ja, Neće to moći. A drugi mocrci mogu biti. Znači, nemojte da nam prođe život, a da ne zasviramo. Odnosno, da ne pustimo Bogu, da On zasvira kroz nas. A najvažniji dar za kojim stalno trebamo čeznuti od Boga je dar ljubavi. To je najvažniji dar. Bez tog dara Božje ljubavi sve ostalo je ništa znači sve ostalo prazno i svako se stablo vidite prepoznaje po plodovima kako možemo sa, sami sebe tu preispitivati i proanalizirati, to vam je po plodovima duha svetoga govorili smo o darovima duha svijeta govorili smo o karizmama a imaju i plodovi prvi plod vidite koji je duha svetog, ljubav prvo mjesto ima 12 plodova duha svijeta drugi je radost a danas su toliko opterećen, toliko zabrinut, toliko tužni, toliko depresivni, piju lijekove za spavanje, za smirenje i tako dalje. A Duh Sveti čeka da u tebi donese plod radosti, pa onda mir, strpljivost, velikodušnost, uslužnost, dobrota, krotkost, vjernost, blagost, suzdržljivost i na kraju je čistoća. Evo to su plodovi Duha Svetog. Ako ja kao svećenik ne vidim ove plodove svakodne u svom životu, Znači moram dobro vidjeti šta sam nije u redu, šta mi je, gdje sam zapel, znači ili bilo koji vjernik. Znači to je vrlo bitno da sami sebe preispitujemo i da dopustimo Bogu da se kroz nas proslavi u našem životu. Znači i on se očituje, evo to su te karakteristike na ovim i molitvenim susretima, na molitvenim zajednicama, na seminarima duhovne obnove, zapravo se govori o tom karizmanskom pokretu kao pokret obnove u duhu svetom. Znači ovaj svijet se jedino može obnoviti po duhu svetom na ispravan način. I tu karakteriziraju evo te susrete pjesme slavljenja, radosti i razne molice u jezicima i tumačenja i proroštva. I to je, vidite, to je ta snaga koja te toliko ispuni da čovjek onda ima i vjeru i pouzdanje i ohrabrenje da ide kroz život hrabro nosjeći svoj križ. Evo ja vam želim na kraju ove tribine zaista da Duh Svijeti se u vama oslobodi, da mu povjerujete, da mu predate svoj život, da povjerujete Isusovim riječima iz Evanđelja i da ne živite svojim snagama, nego silom i snagom Duha Svetoga. Pratili ste studentsku tribinu na temu što su to karizme i tko su karizmatici. Studentsku tribinu predvodio je Fra Daniel Rajić.